Evo ga, to je znači naslov priče. Evo, nekoć davno živjela je plemenita i dobra knjeginja. Neprijatelji su napali njen grad i knjeginja nije mogla tako brzo skupiti svoju vojsku, pa je morala pobjeći sa svojim sinom. Sklonila se u dom jedne siromašne pastirice Milojke pod začaranom i strašnom Kiteš planinom, gdje je boravio zmaj ognjeni sa 7 vila zatočenica. Zamoli knjeginja Milojku, sakri mene i kraljevića u svoju kolibicu preko dana da nas ne nađu neprijatelji. Kad opet padne mrak, bježat ću dalje s knježevićem. Milojka ih primi, a knjeginja ostavi Milojke na čuvanje svoj zlatni pojas i knježevićev zlatni križ, da ih po tome ne prepoznaju neprijatelji i otad nitko nije više vidio knjeginju. Pastirica uze pojas i križić i obeća da će ih čuvati. Dolazili su najbogatiji momci iz sela i htjeli uzeti Milojku za ženu, jer je zlatni pojas i zlatni križić na crvenoj vrpci bio toliko vrijedan koliko i 10 sela. Ali Milojka nije htjela niti jednog za njih od muža, govoreći: vi dolazite radi zlatnog pojasa i križića, ali to nije moje i moram to bolje čuvati negoli svoje ovce i svoju kolibicu. Tako je govorila Milojka i uskoro se uda za siromašnog i tihog momka, kojem je bilo svejedno za zlatni pojas i križić, i rodi 2 djece, sina Jaglenca i sestricu Rutvicu. Nakon nekog vremena razboli se njen muž, a nedugo nakon toga i Milojka oboli. I prije smrti preda im zlatni pojas i zlatni križić. Reče Milojka: ne ostavljajte jedno drugo, čuvajte kao sveto što vam je majka dala na čuvanje, tako ću ja uvijek biti s vama. Oni obećaju da će ih čuvati dok po njih ne dođe pravi vlasnik. Ali sutra dan dogodilo se nešto strašno. Iznenada dođe orao i zgrabi Rutvicu za zlatni pojas i odvede ju prema Kiteš planini. Kad je Rutvica vidjela iznad Kiteš planine crkvicu, sjeti se ona svoje majke, a kad se sjeti svoje majke, uhvati se za srce, a kad se uhvati za srce, raskopča se zlatni pojas, ispade Rutvica orlu iz panđi ravno u jezerce, a za njom i pojas. Rutvica se spasila, sjede na kamen pred crkvicom i kako je pala preko brazde, tako ne može k njoj nitko, a ni ona ne može nikud. Bila je jako usamljena i cijelo je vrijeme razmišljala o svom bratu Jaglencu. Misli, je li ga tko napojio vodicom, je li ga tko stavio spavati. U to vrijeme u Jaglencecu se nije nitko brinuo, te on odluči potražiti svoju sestru. Vidio je Jaglenac kako je orao odnio sestru prema strašnoj planini, pa se uputi u tom smjeru. Nije bilo nikog s Jaglencetom da mu kaže: ne idi, dijete, u planinu, planina je puna strahota. I zato on, ludo dijete, ide i počne se verati u planinu. A Jaglencu nije ništa bilo strašno, jer mu se još ni najmanje zlo nije dogodilo. Vidjevši maleno dijete sa zlatnim križićem oko vrata, vile se polakomiše želeći mu oteti križić. Ali nisu ga smjele dotaći zbog križića. Ne smiju vile dirati križić. Skupile se one i vječale, smišljajući kako bi mu otele križić. Jaglenac dotle gleda u njih i nikakvo zlo ne vidi, a kamoli da se uplaši, nego mu se dopala krila jedne zatočenice što onako mašu. Poslale su medvjedicu da ga rastrga, bacile ga u vučju jamu, pokušale ga utopiti, a čak i otrovati, ali sve je bilo uzalud. Za to vrijeme Rutvica sjedi pred crkvicom i ne može zaspati od silne buke i nemira u planini. Rutvica pomisli: nadamnom je sunce i ne može mi ništa biti, ali možda kome u planini treba pomoć u ovoj oluji. Prekrsti se, pomoli, ode do crkvice, dohvati konopac i stane zvoniti. Ne zna Rutvica za koga moli ni za koga zvoni, ali ona zvoni za pomoć svatkom ko je u nevolji.
Kad je zazvonilo zvonce koje šutjelo 100 godina, uplašiše se zatočenice, razbježe se na sve strane. Iako bio malen jaglenac, sa svojom djetinom najvešću izbavio se iz njihovih podmutnih spletki. Vile zatočenice zmaja. Morio se zmaj penjajući po planini. Udahne zmaj 2-3 puta i prevari se. Kako je jako udahnio, tako puhne vjetar i umjesto vatre po planini i vjetar prebaci jaglenca preko brazde do jezera. Kad je jaglenac prebacio, nasmije se jaglenac što je onako brzo poletio. Nasmije se on jedanput, nasmije se dvaput. Rutvica tada začu nešto. Mili Bože, što li čuje ona? Nasmije se nitko kao zvončić srebrni. Zakucalo srce u Rutvici. Nasmijao se opet onaj glasić. Rutvica dozva sa otoka. Tko se ono smije u planini? Ali strepi tko će odgovoriti. Tko me ono zove sa otoka? Odgovara maleni jaglenčić. Prepozna Rutvica tepanje jaglenčevo. Polete jedno drugom u zagrljaj. I živjeli su oni na Svetom jezeru. Sretan jaglenac, bolje mu sreće i ne treba. Na jezeru ima vode i malina slatkih. Po livadi cvijeća i leptiri, a po noći krijesnice i rosa. Među vremenu otkrije kneginja svome sinu Relji tajnu njegova podrijekla. Majko moja, zar baš ništa ne osta od kneževine naše? Ne osta ništa, sine, samo jedan križić na crvenoj vrpci i jedan zlatni pojas, odgovara majka. A gdje si stavila zlatni pojas i križić na crvenoj vrpci? Upita Relja. Ostavila sam je kod male pastirice, u pletenoj kolibici gdje nema ni ključa ni sanduka. Relja odluči otići po pojas i križić pa se zaputi prema Kiteš planini. Došavši do Kiteš planine, pobjedi zmaja ognjenog, jer je zmaj spavao umoran od pokušavanja da ubije jaglenca. Kad je svladao zmaja, vrati se Relja pod planinu, sjedne na kamen i stane misliti kako li će naći Milojkinu djecu. Na jednom ču kako blizu njega netko plače, sjedi na kamenu i plače. Što je tebi lijepa djevojko? Zašto plačeš? Plačem jer ne mogu dobiti zlatni pojas od djeteta na jezeru, odvrati Vila. Kada ovo ču Relja, jako se radovao. Najmlađa Vila pomogne Relji jer je mislila preoteti od njega pojas, pa mu objasni gdje su djeca i kako pomoću kandila i svijeće mogu napustiti Sveto jezero i planinu. Je Relja došao do djece, žalosti se nad djecom, jer nisu imali nikog i odluči im pomoći. Upale svijeću i raščisti im se put. Dim iz blagoslovljene svijeće uništi sva zla stvorenja Kiteš planine, te tako prestade njezina čarolija. Relja i dječica stigli su sretno u dolinu. Rutvica ih odvede do njihove kolibice. I sada je palo na um Relji pošto je išao u Kiteš planinu. Slušaj, djevojčice, ti i tvoj brat morate mi sada dati zlatni pojas i križić, jer je to moje. Ha, pa i mi smo tvoji gospodaru, reče Rutvica. Nasmije se Relja i reče. Ali ja moram križić i pojas odnijeti svojoj majci. Kada Rutvica ovo čula, kliknu ona radosno. Ha, ako imaš majku, gospodaru, idi tamo, dovedi nam majku jer mi majke više nemamo. Relja se vrati svojoj majci i upozna s Rutvicom i jaglencem. Plemenita kneginja vrlo im se obradovala, te ih prihvati i zavoli kao svoju rođenu djecu. Nastavili su živjeti sretno i zadovoljno u siromašnoj kolibi. Ali djeco, nije sve. Prolazili su godine. Žitelji onog kraja uvidjeli su pravednost i mudrost Relje i njegove majke, te
te su ih izabrali za kneza i kneginju. Knez Relja vjenčao se poslije s Rutvicom, te tako pokazao da mu nije važno plemstvo, već čisto i vjerno srce puno dobrote. A Jaglenac? I dan danas jaša kiteš planinom, bez opasnosti od zmajeva i zlih vila. Čiča miča, gotova je priča. Eto, djeco,